Pobjednici 6. međunarodnog izlučnog nadmetanja u Big Game ribolovu Komiža 2016. je talijanska posada Jack Sparrow Raptuna, kapetana Davida Serafinija. Momci su to koji se mogu pohvaliti i trećim osvojenim mjestom na minulom svjetskom nadmetanju u Kostarici, da bi eto trijumfom u Komiži opet izborili vizu za odlazak na svjetsku smotru najboljih Big Gamaša i dogodine u Kostarici u svibnju mjesecu. A što se viškova akvatorija tiče, bilo je neizvjesno do samog kraja, jer konkurencija od 40 posada iz 10 zemalja nije baš dozvoljavala ni one minimalne greške. 3-2-1. Preklani treće mjesto, lani drugo, ove godine prvo. Trijumf, zahvaljujte čemu? Sicuramente siamo stati fortunati. Sigurno je bila velika sreća što smo uspjeli sve to ostvariti. Imali smo jako dobar tim, uvježban i jako smo zadovoljni što je to tako završilo. Je li to znači da ćete sutra, znači u svibnju 2017. u Kostarici također dignuti bar jednu od medalja? Kostarika je sljedeće godine, to je za nas još uvijek jako daleko. Ove godine ima još dosta natjecanja u Hrvatskoj i namjeravamo se koncentrirati na njih. More u Hrvatskoj je puno ribe i prekrasno i namjeravamo sudjelovati često na tim natjecanjima. Uz pohvalu za naš akvatorij, kako ima dosta ribe, kako je sve dobro, kakva je organizacija ovakvih nadmetanja? Io conosco Boris già da qualche anno. Poznajem Borisa već dugo vremena, on je sjajan organizator. Ovdje imamo zaista sve što nam je potrebno i iako dolazimo iz Italije, osjećamo se kao u svojoj kući. Kako uopće ste se nakačili na Big Game ribolov? Io avevi nonni croati. Moj nono, djeda, bio je sa Malog Lošinja i tamo sam bio kao mali. Od uvijek sam, od malih nogu sam lovio ribu. I ovaj ribolov na velike tune, to je bilo baš slijeđenje mog sna, mojih želja iz djetinjstva. Ovaj sport to je jedna strast. Strast zapravo nema cijenu, tome se treba posvetiti. I postoji druge stvari u životu koje su puno, puno skuplje od toga, ali kad se nešto voli, onda se tome posvetimo i imamo ono što možemo imati, jel? Ne preko toga. Grazie a tutti. Ciao. I tako strast prema ribolovu, adrenalinski okršaj sa tunom na morskoj pučini iz godine u godinu povećavaju broj onih koji se žele okušati u ovoj vrsti ribolova, pa među njima i legendarni vrhunski sportaši od košarkaša Tonije Kukoća i Nikole Vujčića do nogometaša Hrvoja Vejića, kao i brojnih veoma uspješnih poduzetnika bilo iz naše zemlje, bilo iz Rusije, Italije, Ukrajine, Kazahstana, Slovenije, Njemačke, Francuske, Švedske. Svi oni guštaju u ovom sportu, ali i popratnim događanjima u organizaciji splitskog kluba Big Game Croatia. Za samu svečanost otvaranja ove sportsko-turističke manifestacije, koja se održava pod pokroviteljstvom predsjednice Republike Hrvatske, Kolinde Grabar-Kitarović, bio je zadužen Zlatko Ževrnja, župan splitsko-dalmatinski. Večeras smo na jednom drugom vrlo lijepom događaju, turističko-sportskom, na Big Game Fishingu. Ta manifestacija je šesta, ove godine je šesta, tako da svih ovih godina je Županija Splitsko-dalmatinska pokrovitelj. Gospodin Ževrnja, rado vas se vidi u svim krajevima naše prostorno najveće županije. Jeste li zadovoljni što ste u najribarskijem mjestu na svijetu, bar se tako Komižani nazivaju? Pa je, evo, zaista je prekrasno u Komiži i na otoku Visu, ovom dragulju hrvatskom, ali sigurno da stoji to da je ovo zaista, da je Vis i Komiža, da su prožeti jednom dubokom ribarskom tradicijom, na nesreću što je propala tvornica Neptun, ali evo, još uvijek postoji prilika da se nešto zanovi. No jedna je vrlo lijepa činjenica da u ovom akvatoriju, ovdje viškom i tu oko Jabuke, da gotovo 95% tune se izlovi u našem ovdje dijelu hrvatskog Jadrana i prema tome sigurno da je ribarstvo jedna od jako važnih gospodarskih grana u Republici Hrvatskoj, da je treba poticati, da treba zaštititi tu granu i pomoći našim ribarima, ali evo sigurno da kroz to ribarstvo i ovu večerašnju manifestaciju popularizira se hrvatski turizam, naša destinacija ovdje i sigurno da te lijepe slike obiđu Europu i svijet i da na jedan način druge motivira da nas posjete. Vi ste predsjednik turističke zajednice. Je li vas raduje, pun je Vis gostiju, sva mjesta su popunjena, rekordi padaju? Pa je, evo, znači župan je nekako po tom
kako kažemo, default, odnosno temeljem zakona u turističkim zajednicama i predsjednik županijske turističke zajednice, tako da pratim tjedno gibanja u našem županijskom turizmu i vesele ove jako lijepe brojke, jer prošla godina je bila zaista jako uspješna turistička godina. Evo sad već imamo nekih 6 do 7% više i dolazaka i noćenja i to je nešto što stvarno treba nam dati jednu novu nadu, a no ne smijemo se samo osloniti na turizam, jer svakako da ga treba podupirati, jer turizam na razini Republike Hrvatske sudjeluje u bruto društvenom proizvodu gotovo sa 18%, a kad bi to samo preslikali na Splitsko-dalmatinsku županiju, to je i puno više. No, evo kažem, ne smijemo samo gledati na turizam, treba ga razvijati, ali moramo svakako i druge gospodarske grane poticati, kao što je prehrambena industrija, kao što je područje visokih tehnologija, kamenarstvo koje je bitno ovdje na našim otocima i u priobalju, brodogradnja, osobito mala brodogradnja. Evo, sve to treba znači pomagati, poticati, no kažem, ponovno danas govorimo o nekom sportskom turizmu, pa i tome treba sigurno dati punu potporu. Zadovoljstvo odazivom posada, ali i podršku od strane pokrovitelja, sponzora te medija, kao i domicilnog stanovništva, nije krio ni Boris Županović, predsjednik splitskog kluba organizatora Big Game Croatia, ujedno i Big Game izbornik hrvatske reprezentacije. 6. po redu natjecanje, kao i prijašnjih godina, polučilo je veliki broj posjetitelja, kao i natjecatelja. Riva je puna, 40 plovila iz 9 država, tako da možemo biti samo zadovoljni. Komežu ste digli na pravu sportsko-turističku destinaciju, svi su zadovoljni kad dođu ovdje u ovoj viški akvatori. Pa je, ja se sad sjećam prije 6 godina kad smo mi počeli sa ovom pričom. Komiža je bio jedan otok za koji mnogi nisu, jedan grad na jednom otoku za koji su mnogi čuli, ali nekako im je to bila nekakva enigma. Nije bio dovoljno populariziran, rekao bi. Ali danas nakon 6 godina ja mislim da u Hrvatskoj da postavite, pa čak u Europi, pogotovo u krugovima ribolovaca i svijeta, da postavite samo pitanje nekome znate li gdje je Komiža, Big Game, svak će vam odgovoriti. Tako da mislim da je polučen dosta dobar rezultat u tom dijelu turističkom koji je cilj kao ove manifestacije kao broj jedan, znači prezentirati naše more, prezentirati našu državu i napraviti nešto na svjetskom nivou što može se parirati mnogo, mnogo jačim destinacijama, bar do sada, sad više ne smatram da su jače. Ekspanzija polako, Big Game je prisutna diljem Jadrana, vi ste i ujedno izbornik. Da, ja sam hrvatski izbornik i ove godine hrvatska reprezentacija, ja vodim u Meksiko i sad ste me posjetili na jedan detalj, ja sam bio prošle godine u Angoli i jel mi vjerujete, u Angoli smo se takli teme Big Game-a i da su ljudi koji su bili u Angoli, bilo je tu iz cijelog svijeta, znači sve reprezentacije, da veliki dio njih je čuo za Komižu. Baš ta priča me dodatno veselila, a ove godine se pripremamo i svi ovi ovdje, moji reprezentativci su sada na natjecanju, tako da i ovo je jedna vrsta treninga za njih, tako da bi se pripremili za 11. mjesec kad idemo u Meksiko, Acapulco, na prvenstvo svijeta. Ribolovce u oči 3 ribolovna dana u najribarskijem mjestu na svijetu pozdravila i gradonačelnica Komiže, Tonka Ivčević, kao i Jenko Franceski iz uprave ribarstva pri Ministarstvu poljoprivrede. Ministarstvo poljoprivrede, gdje spada i uprava ribarstva, podržava ovo nadmetanje, na neki način ste i takako pomogli organizatorima. Big Game natjecanja u stvari natjecanja u ribolov na velike ribe. To su najuzbudljivija natjecanja u športskom ribolovu na moru i Ministarstvo poljoprivrede, uprava ribarstva podržava sve akcije, sva natjecanja u okviru natjecanja koje organizira Hrvatski savez za športski ribolov i jednostavno to je i u jedno promocija Hrvatske, u promocija ljepota ove zemlje i ne samo to, sva ta natjecanja, pošto su u okviru Hrvatskog saveza za športski ribolov, ona su ujedno i edukativna zbog toga što ljude uče da čuvaju ono što imamo, znači da se riba lovi određene ulovne veličine, ne samo one koja je propisana zakonom, nego vidimo u Big Game-u da je minimalna veličina inače po zakonu 30 kila, a ovdje se lovi, ne smije se uloviti riba ispod 50 kila, jer se inače dobiju negativni bodovi. Znači da Big Game, osim što
big game natjecanja, osim što su promocija naše zemlje i turizma, one su ujedno i edukacija za učesnike koji im ukazuju kako će uloviti što veću ribu i pritom u sustavu catch and release, znači uhvati i pusti, istu tu ribu će sačuvati da ostane živa u moru. Gospodine Franceski, minulih godina je bilo dosta određeno kvota, bila je dosta niska, ali primjećujemo da sad ribe u moru ima. Da li će sad nastati oni daljnji prijepori da se poveća kvota za big maše? Znači svake godine, pošto smo u ovom prošlom razdoblju dosta sačuvali tunu i pošto se povećava kvota, ukupna kvota za plavoperajnu tunu, zaočekivati iz godine u godinu da ćemo povećavati i kvotu za big game natjecanja i ne samo big game natjecanja nego i za rekreacijski ribolov općenito. Kažete, sami provodi se dosta edukacije na očuvanju Jadranskog mora, na njegovu bioraznolikost i do sada stižu komplimenti na račun udruga da itekako paze na sve zakone, na lovostaje, na sve propise. Pa da, iz godine u godinu je razvidno da športske udruge, one su dugogodišnji takvi nosioci edukacije za najmlađe. Međutim, sada im se omogućava da preko i Ministarstva sporta i Ministarstva poljoprivrede da im se dodjeljuju sredstva, da ta sredstva iskoriste baš za edukaciju svog članstva i onih najmlađe djece, kao što smo danas vidjeli na mini big game-u, da djeca odlaze na more i zajedno se između sebe natječu i svi se vrate sa osmijehom i usput su nešto naučili i tu su veliki nosioci su naša športska ribolovna društva, udruge koje potiču takvo ponašanje. Znači odgovorno ponašanje prema organizmima u moru. Nakon službene dodjele startnih brojeva i detaljnih uputa sudaca Gorana Baranovića i Tončija Lukete, ribolovne posade su se zabavile uz koncert Luke Nižetića, već imajući spremnu i taktiku za prvi ribolovni dan. Gospodin Baranović, glavni ste sudac na ovome nadmetanju. Kako je prošao prvi ribolovni dan? Tune je bilo. Pa prvi dan je prošao u redu. Možda nije bilo onoliko koliko se očekivalo. Svi uvijek očekuju više. Zakačeno je 9 riba. Od toga jedna je otpala. Jedna riba je izvučena. Dakle, riba koja prema propozicijama trebala imati više od 50 kg. Upravo kad ste se vratili s mora, poprilično veliki broj i turista i komičara željelo se slikati sa tom velikom tunom. To je veliki događaj za ovo malo mjesto, ribarsko mjesto. Pa čujete, to je vrlo atraktivno za tu turiste i posjetitelje i uvijek želimo da se izvuče neka riba, šteta što je nije bilo više. I najtežu tunu prvog dana na palubu, odnosno krmu svog broda, imali su Talijani. Pa je kapetan Davide Serafini uživao tijekom vaganja na rivi. Brojke su pokazivale zavidnu težinu ljepotice iz morske dubina od 85,4 kg. Posada Jack Sparrowa Rab tuna danas imala jedina tunu na brodu. Kako vam je pošlo za rukom, kakav je uopće bio taj ribolov? Siamo stati molto fortunati. Danas smo bili jako sretni, ovo je inače treća godina da sudjelujemo na ovom natjecanju, tim je jako dobar, međutim ovo je još uvijek samo početak natjecanja, treba vidjeti kako će biti u nastavku. Već ste tu treću godinu, znači da vas i tekako sviđa loviti ovdje u komičkom akvatoriju. Da li ima dovoljno tune za vaše adrenalinske bitke? Lo scorso anno siamo arrivati terzi. Da, prošle godine smo bili drugi i treći smo bili prije toga. Jako nam se sviđa loviti na ovom mjestu. Imate prekrasno more koje je još uvijek dovoljno bogato i potrebno ga očuvati, pogotovo za naše sinove, to je buduće generacije. Kuriozitet je kako je prvi put u Big Game ribolovu i to kao natjecatelj na more isplovio i župan splitsko-dalmatinski Zlatko Ževrnja. Od pravog majstora Big Game izbornika Borisa Županovića učio je čelnik prostorno najveće županije u Hrvatskoj kako uopće na sonderu pronaći tu grdosiju, kako naditi ješku, brumavati srdelu, kojim sistemom kada tuna bude na udici i štapu je izvući na krmo. Kako odlučiti da li trofej ide na brod ili se samo snimi pusti nazad u more, po sistemu catch and release. Jer u sportskom nadmetanju ne smije se vaditi tuna lakše od 50 kg. Samo se snimi i dobiju bodovi.
dok ako nije validna, ako je lakše od tih 50 kg, ribolovna ekipa dobije kaznene bodove. I uživao je župan u ribolovu, premda nije uspio imati na štapu svoj prvi ulov, no obećao je kako mu ovo nije prvo big game nadmetanje. Župane, evo prvi put ste na big game nadmetanju, ali ste se danas i okušali kao ribolovac natjecatelj. Kako je bilo? Pa evo, zaista je bilo impresivno. Šteta što smo morali tu našu tunu koja nije zadovoljavala težini, nekih čini mi se koliko su kazali, 20 kg, pa smo je pustili, ali je vrlo, vrlo interesantno. Evo, zavidi na jedan način ljudima koji imaju malo više vremena, a svakako onda i više ljubavi prema ovom športu, što ipak se odlučuju, znači da su češće na moru, evo, zaista izvrsno. Bila je mala, nevalidna tuna, međutim, adrenalin je bio prisutan i kad ste izvlačili taj štap iz mora, kako je bilo, kakav je bio osjećaj? Pa je, onako bojao sam se što da je bila veća, bi me potegla u more, evo, ostao sam nekako ovdje, čim sam me neko držao malo za leđa, ali evo, zaista jako, jako, jako lijepo. Ovoga puta nismo imali ribolovnu sreću, pa nismo tunu izvukli na našu palubu, jer to znači da nam dolazite neki drugi put okušati se u pravom ribolovu? Pa evo, već sam čuo danas da je 10. tu u našem susjedstvu, u Šibenskoj Rogoznici, također 3 dana, pa pokušat ću makar dio dana doći do Rogoznice, ali sljedeće godine isto tako nadam se da ćemo se sresti i vidjeti ovdje. Uspješno je tako okončen prvi lovni dan, netko više, a netko manje zadovoljan ribolovom. No svi su guštali u dobroj pjesmi dijela posade broda Mala Mirca, košarkaša Nikole Vujčića. Tenor Mate Grgat uz gitarsku pratnju Kreše Bojanića zabavio je sve. A zatim su Big Game Maši i njihovi gosti do dugo u noć se zabavljali uz DJ-a Solu, čekajući i drugi ribolovni dan koji već po tradiciji donese više ulova. Danas je bio uspješniji dan. Bilo je 20 kačenja riba, od toga 15 riba je uhvaćeno i pušteno, 2 nisu bodovane. Imali smo 3 ribe izvučene na brod, 2 tune. Jedna od 53,8 kila, naš proslavljeni košarkaš izvukao Nikola Vujčić. Druga je bila ispod one važeće težine, 44,8 kg i jedna lampuga od 8 kila. I imali smo 2 ribe koje su otpale. Vaganje je pokazalo kako Vujčić ima tunu tešku 53,8 kg. A ljepotici, dok su je vadili van na brod, je njegova posada naravno i pjevala. I to Džibonijevu pjesmu Udica. Danas je bilo veliko veselje na palubi Mala Mirca. Imate tunu? Je, na kraju smo uspjeli izvući na brod. Imali smo 4 tune, a samo jednu smo na kraju smo odlučili zadnju izvući. Bilo je već skoro gotovo 5 minuta do kraja natjecateljskog dana, tako smo odlučili izvati vani. Je bilo kalkulacije, da li je manje od 50 kila, ipak ona sad 53,8, imate validnu tunu. Dobro, kad je u moru, svaka izgleda ko 100 kila, ali bili smo na granici, ja smo bili razmišljali da je pustimo. Međutim, kažem, bila je već gotov dan natjecanja, nije ispunjena kvota i kockali smo se na kraju, imala 53 kila, baš bilo blizu. Vaš brod nosi ime Mala Mirca, međutim vama je velika posada. 10 ljudi, od toga imate tenora kojima prozvao i zapjevao tuni i nazvao je kako? Mandalina. To je posebna priča, ali uglavnom evo posada 10 članova i prvenstveno se dobro družimo, cijelu godinu se radujemo komiži, s vama je postalo vrhunsko natjecanje, vrhunsko druženje i ovo ste tuna, to je samo jedan popratni dio, bar nama na našem brodu i lipo se provodimo i gustamo ovo komiži. Je li možemo onda dogodno očekivati da dovedete cijelu košarkašku ekipu u Makabije? Ne dolaze obzir, od njih se i odmaran. Znači, odmor uz adrenalinski ribolov. Tako. Nažalost, validna nije bila ona ulovljena na brodu Gajo, iako je posadi ovo bio prvi lov tune. Evo, sad imate prvu tunu na brodu, međutim, nije bilo baš kako ste očekivali. Bilo je baš kako smo očekivali. Mene baš, ja sam mislila da ima 70 kila najmanje. Eto, koliko smo se umorili. Znači, koliko ste vladili van? Vladili smo cijelu uru vremena, možda čak i više. Ne? Možda malo neiskustvo, možda malo ovo, možda malo ono, malo panik, ali smo guštali, kako se reče, ko prasci. No? Ono ima 44 kg, znači ispod onih je dozvoljeno 50, mi ti imamo ovo prva tuna na nadmetanju. Je, ona je prva tuna i eto, kako smo bili uvjereni da ima više od 50, tako smo je izvadili. Nažalost, nije validna, ali svejedno smo super zadovoljni. Ja imam informaciju da vi radite u Kazahstanu, inače ste iz Splita, i doveli ste ovdje na brod ekipu iz Zagore, iz Muća, znači dobra kombinacija.
To su mi jednostavno prijatelji iz djetinjstva, znamo se 45 godina i to je najbitnije. Sad koji iz Zagore, iz Muća, vidi se očito da je dobitna kombinacija. Ako nema tune, ima janjetine, to je to. Što vas inače privlači u Big Game ribolovu? Kažu da je to pravi adrenalinski sport. Po principu ja se bavim ribolovom kad sam se rodio, nego ovo me rođak Boro Županović uvuka u ovaj Big Game i eto, probao sam i svidilo mi se i tako da me zarazija i nije to dobro. I sada čekamo veliku trofinu, bar preko 100 i nešto kilograma. Nadamo se da će doći. Doće sigurno, samo treba poći, to je to. Osim dvije ulovljene tune, drugog ribolovnog dana, na udicu se zakačila i prekrasna lampuga, kako je mnogi tepaju, zlatna ribica. Danas ste vi na svojoj palubi imali lampugu, kaže mnogi zlatna riba. Je, jako krasna riba, divlja, čak je bilo u trenucima je skakala vani, bilo ih je više u stvari, ali kako smo mi minjali poziciju, nismo bili zainteresirani jer jučer smo izgubili jednu ribu, pukana je predvez, danas smo imali ribu ispod broda, nije jednostavno nije tila jesti, ali evo, što se može, imamo sutra još jedan dan pa ćemo probati napraviti maksimalno, ali zato smo i došli tu. Što je bilo? Da li je bilo uopće dvojbe? Naime, lampuga mora biti teža od 5 kg. Pa nije, ja sam inače podvodni ribolovac, mislim ne profesionalac, ali dugo godina sam se bavio podvodnim ribolovom, do nazad godinu dana dok se rodila moja druga čerka. I tako da iskustva što se tiče sa težinom ribe imam. Ubija sam jako dosta ribe, mislim nije bilo apsolutno nikakve dvojbe, a i osjetilo se to kako vuče, tako da nismo dvojili o težini. Vi ste predstavnik Zadarske županije u komisiji za Big Game, nacionalnoj komisiji za Big Game. Je li uopće mogućnost i budućnost sportskog turizma za ovaj Big Game? Pa jasno da je. U stvari ja sam na preporuku svojih prijatelja, kolega iz Big Game-a prije, evo sada ovo je druga godina, uključen u sam savez i u sam Big Game kao disciplinu. Jasno da je. Ja inače dolazim iz turizma, iako radim na medicini, ali evo, mi godinama smo pokušavali i to je u stvari bio začetak moga bavljenja sa Big Game-om. Evo, igrom slučaja sam kupio brod, pošto sam se bavio turizmom, iznajmljivanjem brodova i tako dalje, imao sam neku turističku agenciju familijarnu. Krenuli smo s tom idejom, jako je teško bilo na početku zato što nismo imali podršku i nemamo podršku i razumijevanje od mnogih, što je žalosno jer mi u stvari ono što trebamo je da proširimo našu ponudu turističku i da produžimo turističku sezonu. Ovo je jedan jako lijep sport, jako skup svakako, ali mislim da i s ovim sportom kao i s drugim sportovima poput golfa, ne znam, nebitno sada, možemo napraviti dosta više za samu turističku ponudu, a jasno i za ljude koji se bave ugostiteljstvom. Mislim da je to jedina grana koja u ovom trenutku je obećavajuća i može pružiti, znači, ljudima mogućnost da zarade dosta više novaca. Evo i ovdje u Komiži imamo 10 zemalja, tu su s nama i Rusi, Ukrajinci, Talijani i svi oni kažu da imamo prekrasno more, prekrasne akvatorije i prepun tuna. Pa je, evo, spomenuli ste Rusi, gospodin Andrej, mi se poznajemo već godinama, dosta pričamo, gospodin Davide Serafini koji je ujedno kapitan broda Jack Sparrow koji je moj prijatelj. Mi imamo jako prekrasno more, imamo bogato more ribom, oni stvarno vole doći kod nas iz samog razloga, ne samo zbog ribola, nego što smo mi i vrhunski domaćini i dobri prijatelji. Mi smo jednostavno naučeni da kad se mi zabavljamo, se zabavljaju svi oko nas, što bi rekla moja žena. Kad se ti zabavljaš, svi se oko te zabavljaju. Ne, jednostavno mi smo rođeni u turizmu, na moru, imamo taj jedan mediteranski duh i mislim da to svi, pogotovo kontinentalci, a i, ajmo reći, Europejci vole. Jer oni nisu naučeni na to da se baš barata tako s hranom, pićem, s uslugama i tako dalje, dok su oni malo više rezervirani, a mi se, ono, drage volje ponudimo za učiniti uslugu i počastiti i tako dalje. Dobitna kombinacija što to znači sportski turizam, prava priča u Big Game. Tako je, sportski turizam je apsolutno prava priča, ja sam ujedno i lovac, osim što sam ribolovac, tako da gledam i s jedne i s druge perspektive, mislim da je to stvarno budućnost za Hrvatsku u svakom slučaju. Mislim da bi mnogi trebali otvoriti oči jer još nam nije kasno da napravimo nešto bolje za danas, sutra, naše djeci i budućnost hrvatskog naroda i svih koji rade u turizmu i rasno i u drugim granama.
Upravo ovaj spoj turizma i sporta, promocije destinacije, bio je vidljiv i te večeri na Komiškoj rivi, na pozornici ispod komune, gdje je zabavu osigurao nastup grupe Magazin. U tom plesnom, raspijanom ritmu uplovilo se u treći, zadnji, odlučujući ribolovni dan, koji je, kako su svi očekivali, donio najviše ribe. I na tradicijskim brodovima komiških ribara, falkušama, gdje su svoje treće nadmetanje imala djeca Little Game. Njih 30 u dobi od 7 do 14 godina svoje udice spustili su sa boka falkuša kod barjaka, te spretnim ručicama ulovili i fratre, kantare, kanjce, pirke. Sveg blaga morskog je bilo za male ribolovce, kao i puno zamršenih krena, za koje su bili zaduženi odrasli. Osim ulova, djecu obradovao i dolazak dvoje pjevača, Andreje Šušnjare i Luke Nižetića, koji su se i sami uvjerili kako baš i nije lako uhvatiti na malu udicu s tankom krenom ribolovnog kapitalca. No zato se Luka otisnio i na veliko more, u lov na tune, gdje ovog puta nije imao sreće u kratkom periodu loviti grdosiju iz dubina, no iskustva i borbu s tunom već ima. Nije vam prvi put iskustva da dolazite na Big Game, već imate takvog iskustva, jeste i što ulovili? Prošle godine, je to bilo prošle. Jesam i moram priznati, prvi put i jedna lipotica od 40 kila koju sam vratio u more. Kako uopće te osjećaj ili možete uopće našim gledateljima kazati što je to? Ba mislim, teško je, užasno je teško. Ja nisam imao percepciju nikakvu prije nego sam došao na brod, niti sam razmišljao o tome i bilo mi je potpuno to nešto potpuno strano u svakom pogledu. Međutim, kad je to krenilo, to je stvarno ono, takva borba i to je takva snaga potrebna da je to čudo. I to traje i traje i nikako i to satima traje. To je, mislim, jedno iskustvo koje je neopisivo, sičin što sam u životu pokuša i iskuša, predivno. Je li to znači da ste se prepoznali u Hemingwayovom starcu i moru? Još nisam u potpunosti, ali mislim se na dobrom putu. Još kroz jedno 10 godina. Onda će to biti to. Mnogi kažu, lako je vama kad imate vrhunskog stručnjaka, vrhunskog učitelja, izbornika Big Game reprezentacije. Istina je, stvarno s Borisom, mislim, uvijek kad sam s na moru je lipo i poučno, jer čovjek stvarno puno zna. I naprosto gušt se druži s njim i s takvim ljudima na moru biti ono prava stvar. Jer ovo sve drugo, znaš, kad ne znaš, a bi znat, nema ti ko reći, a Boris je baš taj koji apsolutno sve zna. Big Game u Komiži već 6 godina, tu ste od početka. Evo ove godine 6. izlučno nadmetanje ste vi svojim koncertom i otvorili i započeli s onim zabavnim dijelom. Da li možete pozvati turiste, Hrvate, goste, bilo kome predočiti ovu ljepotu koju imamo i vezano za ovaj ribolovni turizam? Pa ja mislim, ljude stalno ne da nagovaram, svi znaju koliko je Vis, koliko je Komiže i koliko je sve što se tu događa prekrasno, samo što neki nemaju prilike, neki ne mogu doći, neki imaju daleko, neki nemaju novaca i tako dalje, ali vidim da sve ljudi više dolazi i u Komižu kao takvu inače i na Vis i na Big Game. I mislim da uopće zapravo ne treba više ni pozivati ljude jer svi vrlo dobro znaju kakav je to tu raj i šta se tu događa i mislim da bi svi htjeli bar na jedan dan biti tu. Nižetića tek čeka njegova avantura lova velikog trofeja, a djeca koja su sudjelovala na trećem izdanju Little Game-a dočekala su i svoja priznanja. Svih 30 malih ribolovaca dobilo je od organizatora medalje i slatke pakete, dok je ono troje prvoplasiranih osvojilo i pokale kao dječje satove, koje im je uručila Mari Greget, direktorica turističke zajednice grada Komiže. Treće mjesto osvojio je 13-godišnji Marino Marasović sa ulovljenih 150 grama ribe, dok je 11-godišnji Pablo Andre Zanki, inače lanski pobjednik, imao sada 166 grama ribe. A triumf se ove godine piše djevojčici, 9-godišnjakinji Lani Vidović, koja je ulovila 196 grama ribe, te nam je otkrila kako osim ribolova u koji ide s nonom Nikom, voli i ples. Lana, ti si danas pobjedila među čak 30 djece koja su lovila iz falkuša. Jel ti inače loviš? Da. A s kim ideš na more? Ko te naučio držati udicu, birati ješku? Nono. Niko. Reci mi, kako je bilo danas? Danas je bilo nakon na falkušija i na moru dosta vruće, dosta naporno. Koliko ribica si izvadila? 4.
A što si imala za ješku? Kozice i totana. Što se pak zadnjeg ribolovnog dana tiče, kako se očekivalo, bilo je najviše ribe. Ulovljeno je i pušteno 13 tuna te jedan iglun. 4 tune su izvađene na krmu brodova kao jedna lampuga, dok su 4 tune otpale. Nažalost, od 4 tune tek jedna bila validna i to ona na krmi broda Petiva težine 63 kg. Brod Petiva danas je trećeg zadnjeg dana nadmetanja imao prvi tunu na brodu. Tako je, nadamo se da je najveća današnjeg dana. Malo ste vremena se s njom borili, znači odmah izašla na krmu, što bi se reklo. Pa imam izvrsnu posadu koja je to jako dobro odradila. Što vas uopće sviđa, privlači ovom big game nadmetanju? Pa nadmudrivanje sa ribom i sportska borba između svih posada. Mnogi kažu da poduzetnici biraju upravo ovu vrstu sportskog ribolova, to što radi neki otklon od stresa. Za vas? Upravo to, otklon od stresa. U procjeni da li ulov ima dovoljno težine za vađenje na brod, pogriješila je dočlana posada broda Rock and Roll. No supružnici Bulić zadovoljni su sami ribolovom kao i popratnim događanjima. Brašni par na brodu Rock and Roll itekako uvijek ima uspjeha. Uvijek imate neku tunu na palubi. A eto, trudimo se. Jedna je izgubljena, ovu smo danas izvadili i opet nije bila validna, znači kriva procjena, ali eto, u žaru borbe sve se desi, pa nadamo se boljem uspjehu u budućnosti. Prvog dana smo čuli vaš glas u eteru kad ste javljali sucima da vam je tuna otišla. Bili ste poprilično tužni? Je. Mučili smo se i borba je bila, ali eto, uspjeli smo danas treći dan. Uvijek svi kažu kako je žena nesreća na brodu, mi tim i vašem suprugu vidite kako doneste sreću. Jeste sve naučili oko krena, udica, ješke? Jesam, jesam. Srdelu gurmavat, oko krene, štapove, nije problem. To smo budući redoviti sa novim nadmetanjima, svi kažu vi ste pomorac, pa šta vam treba štući more i kad ste na odmoru. Mi tim vas redovito ovdje viđamo, zbog čega? A to je ovako ljubav, ne može se od toga uteći, a big game je, znači uvijek kad se počne loviti ide se dalje, dalje, dalje i ovo je kao kruna ribolova. Naše more je bogato svim vrstama velikih riba i samo treba nastaviti sa ovako odličnom tradicijom i loviti što više ribe. Ukupno je tako na šestom izdanju međunarodnog izlučnog nadmetanja u Big Game ribolovu Big Game Komiže 2016. zakačeno i pušteno 36 riba sistemom Catch and Release, a izvučeno je 9 riba, odnosno 7 tuna i 2 lampuge. Ukupna težina u kilogramima ovih 7 tuna je 385 kg, a lampuga jedna od 5,4 kg, odnosno 8 kg, znači ukupno 13,4 kg. Trofejnu tunu, te time i osvojeni kup trofejnog ulova, imali su momci sa broda Jack Sparrow Raptuna, kapetana Davidea Serafine, tešku 85,4 kg, koji su upisali pobjedu na ovom ribolovnom okršaju, te izborili i vizu za odlazak na svjetsku smotru Big Game-a do godine u Kostarici. Talijani u sastavu kapetan Serafine, te posada braća Antonio i Gian Pietro Carillo, Terilo Spalacino, nakon 3 ribolovna dana ulovili su 1492,4 boda. Sa 4 ulovljene i puštene te jednu izvađenu tunu, dok su drugo mjesto Srebrne u Komiži osvojili Splićani na brodu Limini. Posada kapetana Darija Marijana, Igor Franceski i Jakša Begović uknjižili su 980 bodova, odnosno 4 ulovljene i puštene tune. Isti skor, 980 bodova, imala je i treće plasirana brončana posada Cervantes Triglav osiguranje, kapetana Mara Sekule iz Dubrovnika, sa posadom Igor Zdenjak, Ante Matijaca i Marin Matijaca. Pobjednicima su pripale i vrijedne nagrade, kao i posadama sa najtežim tunama po ribolovnim danima. Jack Sparrow rap tuna prvog dana sa tunom od 85,4 kg, dok je drugog dana slavio tim Mala Mirca, kapetana Nikole Vučića sa tunom teškom 53,8 kg. Treći dan najveću ribu imala je ekipa Petiva, kapetana Joška Čupića sa 63 kg. Nagrade i to bogate, zatim pokali, medalje, priznanja, pozivnice su podijeljene. Nakon odličija uslijedila je i zabava uz DJ Kamenog, čime se spustila zavjesa i na ovo već šesto Big Game nadmetanje u Komiži, već sa novim organizacijskim planovima za sljedeće druženje do godine. Šesto izlučno nadmetanje Komiža 2016. pobjeda otišla Talijanima. Tko su uopće oni? Jesu li to inače vrhunske svjetske posade?
Da, baš pravo pitanje. To su ljudi koji već 3 godine su među prva 3 mjesta. Tako da definitivno nisu tu slučajno, a kako bi uopće pokazali ljudima koliko je velika konkurencija ovdje na ovom natjecanju bila, jedan dio tog tima je bio sa mnom prošle godine u Angoli na prvenstvu svijeta i bili su treći. Tako da mislim da to sasvim dovoljno govori o konkurenciji kakva je bila ovih dana ovdje u Komiži. Imali smo Ruse, Ukrajince, Talijane, Slovence i naravno Hrvate. Hrvati sad kažu kako je itekako teško da je ljestvica visoko dignuta bar za Komižu, a vi najavljate još jedno nadmetanje u Rogoznici, u istoj konkurenciji, istoj kvaliteti. Tako je, ovo možemo smatrati prvim poluvremenom za 15 dana. 10.8. počinje međunarodne kvalifikacije u Rogoznici, koje se očekuje isti broj plovila, velika manifestacija i konkurencija u natjecanju također velika. Pobrali ste samo komplimente za organizaciju. Koliko će teško jednome, nazovimo malom klubu, organizirati oko veliko nadmetanje u relativno hrvatskom nepoznatom sportu? Pa mislim da ne postoji riječ da se to uopće opiše. Izuzetno, izuzetno teško i puno rada, puno truda. Znam da na kraju nekakve sitne stvari izgledaju tako jednostavne, ali da bi one bile jednostavne, treba puno truda uložiti u njih. Tako i u ovom natjecanju svaki detalj je bitan da bi to kao cjelina ispalo kako treba, da bi svi otišli sutra ujutro i natjecatelji, a i posjetitelji zadovoljni. Tako da vjerujte mi, jedan više mjesečni rad da bi to bilo ovako kako je. U Čakuli sa turistima, sa Komižanima, domaćim stanovništvom, ali i brojnim strancima koji su se zatekli ovdje na otoku Visu, svi kažu da ovo dobra organizacija, dobra zabava i dobar recept. Organizacija na moru fantastična, a još bolja na kopnu i za njih. Pa da, mislim, svi su nas prihvatili i mještani i cijelo domicilno stanovništvo, tako da bez toga ne bi to ni izgledalo kako treba, to je normalno. Tako da sama priča može biti zasnovana, znači, na srcu da smo tu prihvaćeni kao i sa strane domaćina kao dobrodošli i uz svu njihovu podršku naravno onda i možemo napraviti nešto ovako lijepo. Inače da nije tako teško bi to izgledalo ovako. Vrhunsko, ali i zahtjevno nadmetanje održano je pod visokim pokroviteljstvom predsjednice Republike Hrvatske, gospođe Kolinde Grabar-Kitarović, kao i Ministarstva turizma te Ministarstva poljoprivrede. Naravno, i brojni sponzori su prepoznali značaj ovog projekta i u onom sportskom i onom turističkom smislu, pa i tekako pomogli organizatorima Splitskom klubu Big Game Croatia te suorganizatorima Mare Infinitum.